Od kako su se mobiteli pojavili na tržištu, sumnja se da izloženost elektromagnetskom zračenju visokih frekvencija, koje stvaraju i radiobazne stanice, izazivaju različite zdravstvene tegobe, glavobolju, teškoće u snu i povećanje rizika od raka. U Italiji je prvi put u svijetu, a na temelju rezultata projekta Interfone, sudski potvrđeno da dugotrajna upotreba mobitela uzrokuje karcinom. Ono što je novo u istraživanju utjecaja mobilnog telefona na čovjeka su nekakve posljedice dugoročnom izlaganju. Naime, profesor Hardel iz Švedske, na temelju čije studije iz 2006. se i temelji presuda u Italiji protiv mobilnog operatera, u suštini svodi se dakle na nalazišta njegove studije da su nekakvi rizici uslijed malignih oboljenja povećani u odnosu na ljude koji su koristili mobitel manje od 10 godina. Za one koji su ga koristili 10 i više godina praktički je 2,9 i više puta. Interfon projekt je dakle projekt koji je inicirala Svjetska zdravstvena organizacija, odnosno International Agency for Research in Cancer. Tu je uključeno bilo 13 zemalja i došlo se do nekakvih, uvjetno rečeno, spoznaja, naročito u nordijskim zemljama, da se može povezati inicijacija nekih tumora, naročito tumora akustičnog živca, sa dugotrajnim izlaganjem mobilnom telefonu, dakle negdje 10 i više godina. Korištenje mobilnih telefona naša je realnost. Čak se i osnovnoškolska djeca nerijetko njima služe. Pitanje je li to korištenje u funkciji razvoja i boljitka djeteta. Neki znanstvenici tvrde da su djeca ugroženija jer zračenje može prodrijeti dublje u mozak i tako izazvati jači toplinski efekt. Ono što je sa znanstvene strane točno i što je činjenica, to je da postoji toplinski efekt zagrijavanja, gdje je najugroženije oko, nakon toga uho, mozak i ostalo, slično kao što to radi mikrovalna pećnica sa hranom. Što se tiče djece i utjecaja mobilnih telefona na glavu djeteta, postoje opet velike kontraverze među znanstvenim timovima. Naime, jedan tim u Sjedinjenim Američkim Državama praktički zastupa tezu da su djeca duplo ugroženija, drugi poznati tim, konkretno u Švicarskoj, tvrdi da je količina zračenja koju dijete primi ista kao i kod odraslih. A voditeljica Interfon projekta recimo slaže se da djeca od 10 do 12 godina bi trebala ili manje koristiti telefon, odmakniti ga od glave, koristiti više SMS poruke i možda koristiti hands-free uređaj. Tehnika jedno daje, a drugo uzima. Ono što je ovoga trenutka nužno jest potreba da se uz mobitele otisne podatak o takozvanom SAR-u, odnosno specifičnoj gustoći apsorbirane snage, koja je temeljni znanstveni pokazatelj o penetraciji magnetskog vala u glavu. Poziv mobitelom u nekim životnim situacijama može spasiti život. No presuda u Italiji dobar je razlog za ozbiljnije preispitivanje utjecaja elektromagnetskih valova na ljudsko zdravlje i poticaj za više neovisnoga znanstvenog istraživanja na tom području.